Zahvaljujem uvaženi potpredsjedniče, uvaženi državni tajniče sa suradnikom. Pa evo pred nama je i Konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o sigurnosti prometa na cestama i dosta smo toga čuli i u samoj raspravi u prvom čitanju, ali dosta smo toga čuli i u samom uvodnom izlaganju i u izlaganjima ispred klubova zastupnika. Različita su mišljenja, a ja bih se osobno osvrnuo na činjenicu da i za vrijeme prvoga čitanja, ali i između ovih dvaju čitanja dosta polemike, dosta priče, zapravo dosta razgovora bilo upravo o visini kazni, o iznosima kazni, jesu li one prevelike ili nisu i hoće li one za sobom povući određene učinke odnosno određena poboljšanja. I odgovor na moje pitanje, državni tajniče Katić, rekli ste da su naše kazne negdje u sredini, da se nalaze negdje u sredini između iznosa kazni u zapadnoeuropskim zemljama i zemljama u okruženju. I svi smo mi ovdje kao zastupnici, pogotovo u ovo doba godine, svjesni što se događa na našim prometnicama. Zbog prirode posla smo gotovo svakodnevno na našim prometnicama, na cestama, brzim cestama i autocestama i zapravo vidimo kakvo je stanje. A stanje je, moram reći, svakako. Pogotovo velim sada u ovim turističkim gužvama svjedoci smo da se pogotovo po autoputu vozi se svakako, to su brzine i preko 200 km/h, vozi se po zaustavnim trakama, prelazi se iz jedne trake u drugu traku bez davanja žmigavaca i slično. Kada je riječ o strancima zapravo možemo si postaviti jedno pitanje, što se događa s tim ljudima, što se događa s tim vozačima kada napuste svoje zemlje i zapravo upute se u Hrvatsku. Ti ljudi koji zapravo u svojim zemljama se striktno drže prometnih propisa i pravila koja su dosta stroga i čuli smo da su i kazne veće. Ali da ne bi bilo samo da govorimo o strancima, možemo se osvrnuti na nas domaće vozače, također što se s nama događa kad pređemo granicu. Ne moramo ni tako daleko ići, dosta je da pređemo i samo u granicu u susjednu Bosnu i Hercegovinu, u Unsko-sanski kanton. Zašto naši vozači koji do graničnog prijelaza voze kroz naseljena područja i 20, 30, 40 km/h više od dopuštene brzine pretječu po punoj liniji, kada prijeđu taj državni prijelaz odjednom postanu savjesni vozači? Pa nije to zato što su oni doživjeli određeno, ja bih rekao, prosvjetljenje ili postali savjesni vozači, nego upravo zbog toga što je tamo prisutan veliki broj i radarskih kutija i kamera, što za sobom naravno povlači i kazne za takve prekršitelje. I mi danas ovdje možemo naravno diskutirati jesu li ove kazne prevelike, nisu, da li bi one mogle biti manje, da li bi one mogle biti više i uvijek će biti pobornika i jedne i druge opcije, odnosno jednog i drugoga rješenja. Osobno smatram, i to ću ponoviti, to sam rekao i u raspravi u prvom čitanju, da ljudski život nema cijene, a očito je da pojedinci unatoč silnoj prevenciji, unatoč silnoj edukaciji i trudu koji ulažu i državne institucije, MUP i svi ostali koji su sudionici ovoga procesa u prometu, očito razumiju jedno kad ih se, kako to kažemo narodski, opali po džepu, opali po novčaniku. I zato ću ponoviti da ako i jedna ova kazna, bilo da je ona naplaćena ili da je to iz prijetnje, odnosno mogućnosti kazne proisteklo da određeni prekršaji nisu počinjeni, ako iz jednog takvoga postupka se spasi jedan jedini ljudski život, onda je ovaj zakon ispunio i svoju svrhu. Naravno, zato ga i pozdravljam, ali pozdravljam i namjeru da u skoroj budućnosti, a to smo mogli vidjeti i u najavama iz MUP-a, da će se dodatno opremiti naše ceste, naše autoceste sa kamerama i radarima i koji će, ja se barem nadam, postići isti efekt, isti učinak kakav imaju na vozače i sudionike u prometu i u drugim europskim zemljama i u zemljama u okruženju. Hvala lijepo.